Kad duša progovori iz tuđine. I sam osjetio surevosti vremena i prošao mnogo tuđina, vidio i naslušao mnogo tužnih priča i ispovijesti našeg čovjeka iz dna duše. Sjeti se jedne korejske izreke da je iz rodnog kraja i vrana mila, i one Mumi Kapora koja kaže: ako želiš da upoznaš i da voliš svoju otadžbinu, idi u tuđinu. I mnogi su otišli. Ovo je emisija posvećena njima i nama. Kasno je, ležiš u krevetu i ne možeš da zaspiš. Ulica je mirna, s vremena na vrijeme vjetar u baštama pomjeri drveće. Negde zalaje pas. Udaljenom ulicom prolaze kola, a sna nema. Ne pomaže ti da ideš gore dole, da ustaneš i ponovo legneš. To je jedan od onih časova u kojima nema načina da pobjegneš od samog sebe. Tobom će zagospodariti misli i kretanja duše, a društva nema da se, kao i obično, ispričaš. Onome ko je u tuđini, pred oči izlaze kuća i bašta u domovini i djetinjstvo, šume u kojima je proživio najslobodnije i najnezaboravnije dječačke dane, sobe i stepeništa na kojima se čula graja njegovih dječačkih igara, slike roditelja, strane ozbiljne, ostarjele, sa ljubavlju, brigom i tihim prijekorom u očima. Pruža ruku i uzalud očekuje da i njemu neko pruži desnicu. Prekrivaju ga velika tuga i usamljenost, izranjaju i drugi likovi i u nesigurnim i ozbiljnim raspoloženjima ovi sati čini nas gotovo sve tužnim. Ko u mladosti nije zadavao brige svojim najbližima, odbijao ljubav i prezirao naklonost, ko nije bar jednom iz inata i obijesti izbjegao sreću koja je pred njim stajala, ko nikada nije povrijedio svoj ili tuđi ponos, ili se ogriješio, prijatelje, nekom nesmotrenom riječju, nekim ružnim i uvredljivim ponašanjem. Sada svi oni stoje pred tobom, ne govore ništa i čudno te gledaju mirnim očima, a tebe je sramota od njih i od samog sebe. U našem užurbanom i neosjetljivom životu začuđujuće malo sati u kojima duša može da bude svjesna sebe, u kojima život ustupa mjesto smislu i duhu, a duša neskrivna stoji pred ogledalom uspomena i savjesti. To se vjerovatno dešava pri preživljavanju velikog bola, vjerovatno nad mezarom majke, vjerovatno na bolesničkoj postelji, na kraju nekog dugog usamljeničkog putovanja, u prvim satima ponovnog vraćanja u život, ali to uvijek prate nemiri i mučenja. Vrijednost ovakvih budnih noći je baš u tome.
U njima duša uspjeva da bez snažnih spoljašnjih potresa dođe do onog što je pravedno, bez obzira da li je to čudno ili zastrašujuće, da li je za osudu ili za žaljenje. Da, pravo je čudo kako čovjek u tuđini odjedanput počne da shvata vrijednost nekih stvari i riječi na koje kod kuće nije ni obraćao pažnju.